Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobra večer. Pratite emisiju Dišpet u programu mreže TV Split. Danas govorimo o aktualnim nogometnim temama u Žrnovnici, a naši sugovornici su predsjednik kluba Joško Parać kao i dopredsjednik Ivan Bartulić. Vidjet ćemo kako je bilo na promociji filma Ivanova igra u Hrvatskom narodnom kazalištu. Isto tako i na promociji knjige Prvoplastika koju je napisao Mario Garber. Vidjet ćemo i kako su Hajdukovci najavili kup utakmicu protiv Gorice. Aktualna tema posljednjih dana je susret između NK Mosor i NK Mosor Žrnovnica. Osim što je novo osnovani klub, star tek nešto više od godinu dana, Mosor Žrnovnica pobjedio 1-0 u istoimeničnom dvoboju, krije se puno drugačija priča. Sa nama je Joško Parać, predsjednik NK Mosor Žrnovnica kluba, kojeg su osnovali momci koji su igrali prije Mosora kako bi stali na kraj bezvlašću u samoj Žrnovnici, mjestu sa oko 3000 stanovnika koje pripada gradu Splitu. Srdačan pozdrav, dobar dan. Tema nije baš laka ni ugodna, ali vaš početak isto tako nije bio lak i ugodan. Osnovali ste novi klub koji se slično zove, koji traži sva prava na istom igralištu pri Cviće, ali tamo ne može doći, ne može igrati, igra po susjednim mjestima, a isto tako stalno se spominje činjenica da su mještani upravo za vas nekolicinu momaka koji su htjeli pravdu konačno u svom nogometnom mjestu. Najprije dobar dan, pozdravljam svoje gledatelje. A gledajte, evo, naš klub je osnovan 1.9. prošle godine. Evo, znači nešto više od 400 dana smo živi. Igrom slučaja bili smo u nekakvom zapečku, sve dobe utakmice koja nas je digla i vratila je interes ciloga mista i ciloga grada za to. Gledajte, mi u svome mjestu jednostavno ne možemo igrati, ne možemo trenirati i to je bio kidač da mi osnujemo nekakav novi klub, odnosno kidač je bio kad su prošle godine raspušteni seniorski pogon HNK Mosor Žrnovnica i mi momci, ljudi koji smo igrali u svoj omladinski staž koji smo prošli u Mosora, jednostavno smo odlučili osnovati novi klub, pokazati mjestu i gradu da jednostavno zaslužujemo seniorski pogon. I Mosor i Mosor Žrnovnica sada igraju petu ligu, odnosno drugu županijsku ligu. Da, zato što je klub koji je prošle godine raspustio seniore, ove godine ih je ponovo aktivira i mora početi iz najnižega ranga. Igrom slučaja, eto, u istoj smo ligi i derbi se desio prije eto, jedno, 10-15 dana. Ali mi imamo, nama je gorući problem, neadekvatan prostor za treniranje i za igranje utakmica. U ovom trenutku mi treniramo na prostorijama i na terenima NK Union na terminalu. Ovom prilikom zahvaljujem ljudima što smo izašli u susret. Isto tako igramo u Srenjinama. Gospodinu Džinksu se zahvaljujem također na tome. Mi te terene nekakvu naknadu moramo davati. Kupimo između sebe donacijama naših članova i članarinama naših svih članova i dobročinitelja iz mjesta koji misle isto jednako kao i mi. Ne znam, utakmica koja je bila prije tih 15 dana bacila je nekakvo novo svjetlo, znači iznenadila i nas same. Mi smo znali da je cijelo mjesto ili većina mjesta na našoj strani, ali nekih 600 ljudi koji je došlo na utakmicu pokazalo nam je da cijela ova borba od godine dana nije uzaludna i dali su nam samo jedan vjetar u leđa da nastavimo se još više, još jače boriti, da dođemo i da vratimo, da dođemo u Pricviće i da vratimo klub našemu mjestu. I da dica naša ponovo mogu dole ne nailaziti na zaključana vrata, mogu dole doći u svakom trenutku igrati na bilo koji spor. Puno ste u posljednje vrijeme komunicirali sa službama u gradu Splitu? U ovom trenutku u gradu Splitu smo naišli na nekakvo odobravanje od trenutne strukture, počevši od dogradonačelnice gospođe Hrgović, gospodina Omazića i gospodina Maretića. Oni su neka nova garnitura i svjesni su naših problema i pokušavaju na svaki mogući način pomoć, ali tu je pravna zavrzlama i mi njih razumijemo. Znači, pravne službe moraju napraviti svoj posao da bi oni mogli odlučiti najbolje
u tome svemu. Ali stvarno su izrazili jednu veliku želju da pomognu našemu, nama i našemu mjestu. Perspektiva NK Mosor Žrnovnica sutra, kako očekujete da će se situacija rasplesti? Pa gledajte, mi očekujemo da ćemo mi vrlo brzo doći u Plitvice, da će grad odlučiti da mi imamo podjednako pravo kao i HNK Mosor Žrnovnica i da obzirom da dole ima jedan respektabilan broj nogometnih terena, da ih jednostavno možemo koristiti zajedno. I onda u tom trenutku mi ćemo raditi na masovnosti, počeši najprije od dice i seniora i svih ljudi, znači i onih veterana i ljudi koji su uključeni u rad kluba. Rezultat i liga u kojoj se natječemo u ovom trenutku nam nije bitna. Nama je samo bitno da vratimo klub mistu i da vratimo misto klubu. Mještani stoji za vas. Naravno, to se vidjelo iz ove utakmice. Znači u svakom kafiću, u svakoj kući samo se priča o novome klubu. Svi su nam izrazili podršku. Opet ponavljam, vidjelo se na ovoj utakmici gdje je došlo 90% ljudi u dresovima Mosora. Tu je bilo i dice, žena, starih, mladih. Tako da ono, stvarno hvala i na tome. Kako komentirate izgled ulaznice koja je koštala 20 kuna? Pa ne znam, to je svaki komentar je suvišan. Mislim, to je, ne znam, nema riječi za to, ali eto, mi smo odlučili to platiti. Nadležne službe iz Porezne uprave nada se da će učiniti svoj posao i da će napraviti proceduru kakva je potrebna u takvim stvarima. Hvala vam puno na ovom razgovoru, želimo vam puno sreće u vašem nastojanju da vratite klub Žrnovčanima, da imate svoje prostorije, svoje igralište, da jednostavno uspijete u svojoj nakani da u klubu bude puno mladih i puno dobrih rezultata. Hvala. Dopredsjednik NK Mosor Žrnovnica, zove se Ivan Bartulić i on je nekad igrao na Pricviće i svakako dobro bi bilo malo prokomentirati kakav sad igrački kadar ima klub. Ovaj mladi klub, tek mlad jednu godinu. Pa igrački kadar je u uvjetima u kojim radimo i uvjetima gdje radimo zadovoljavajući. Znači, jako smo zadovoljni sa brojem momaka koji su se odazvali našem pozivu i došli na samu prozivku. Na prozivci je bilo nekih 30 igrača. Neki su još došli malo poslije, sad se to isfiltriralo. Imamo nekih 20-25 igrača i jako smo zadovoljni s njima, s njihovim radom i željom da pomognu u prvom redu klubu, u drugom redu mještanima i Žrnovnici, jel? Da preko njih dođemo do našeg cilja, do povratka u Plitvice. Dobro bi bilo spomenuti ulogu mjesnog odbora. Pa uloga mjesnog odbora bi tu mogla biti velika. Oni jesu nama dali pisanu potporu, ne samo nama, nego svim udrugama iz Žrnovnice koje se bave sportskim aktivnostima. Time su kao dali znak gradu da oni podržavaju priču da se Plitvice otvori svim mještanima i svima koji žele koristiti te sadržaje. Međutim, mislim da su malo pasivni i da bi mogli biti malo aktivniji po tom pitanju ako smatraju da je ovo što mi radimo za dobrobit mista i za dobrobit ljudi u mistu. Uloga Hrvatskog nogometnog saveza? Pa tu imamo nekako, bit ću slobodan kazati, dvije stvari. Županijski nogometni savez surađuje s nama jako dobro i mi s njima surađujemo jako dobro. Imamo stvarno od njih njihova pozitivna mišljenja prema našem radu. Dok s druge strane mislim da HNS iz nekog razloga gura stari klub i predsjednika tog kluba i mislim da se tu rade nekakve radnje koje su protiv nas i koje idu u korist tog gospodina. Predsjednik NK kluba Mosor iznajmljuje teren i daje ga na korištenje drugim klubovima koji nisu Žrnovnice. Da, tamo se u proteklih nešto manje od godinu dana događalo u nekoliko navrata da drugi klubovi to koriste. Čak i reprezentacija Norveška je bila tamo na treninzima dok su igrali kvalifikacije tu u Dugopolju i Sinju. Nakon toga se tamo u Plitviću pojavio ženski nogometni klub Split, pa nedavno i nogometni klub Osijek kad je igrao protiv Dugopolja, drugoligašku Osijek 2, tako je. I sada najnoviji događaj je bio taj da je Adriatic odigrao domaću utakmicu baš protiv Mosora u Plitviću, protiv HNK Mosora. Mislimo da je to presedan jer mi nemamo pravo tamo nastupati, kao mi ne možemo, ne smijemo nas pustiti iz nekih razloga pravnih,
a drugi klubovi i druge udruge mogu doći kad god im gospodin Barbarić to dozvoli. Kada očekujete da će se razmrsiti ovaj gordijski čvor? Pa mi se nadamo uskoro. Grad tu daje sve od sebe da nam pomogne. Samo eto, zbog trenutnih sudskih procesa koje je pokrenuo gospodin Barbarić, oni nama ne mogu dati papir, odnosno ne mogu nas legalno pustiti u njihov sportski centar, jer je taj sportski centar u vlasništvu grada. Zahvaljujem na razgovoru i želim vam svu sreću u interesu nogometa u Dalmaciji i svih Žrnovčana. Hvala vam. Promocija filma Ivanova igra Tomislava Žaje održana je u splitskom HNK. Okupilo se veliko mnoštvo, uključujući i predsjednicu Republike Hrvatske, Kolindu Grabar-Kitarović, Zlatka Dalića i brojne druge. Ono što mi je značio Ivan Gudelj kao i cijela ta generacija u Hajduku i braća Vujović i ostali i Dinamo, isto za kojeg sam navijala, Štef Deverić, Blinka, Cico Krajnčar i mnogi drugi, da sad ne zaboravim reći, to su meni bili heroji, to su ljudi čije sam postere ja kao tinejdžerica imala na svojim zidovima i koje sam pratila. Da mi je neko u to vrijeme 80. godina rekao da ću upoznati Ivana Gudelja i njegove kolege, doista moram reći, bila bih više nego presretna. Prvo, velika mi je čast biti ovdje na promociji filma Ivana Gudelja. Kad sam ja počinjao svoju karijeru u Hajduku nogometnu, on je bio glavni igrač Hajduka i ja sam s njim počinjao moju karijeru. Od njega kao junior puno vidio, puno naučio i drago mi je sad da se to kroz taj film njegova karijera će bude pokazala i baš veselim se što će se ovdje. Sa našim mlađim generacijama treba puno savjeta na ovo današnje vrijeme i da se vidi kako se treba raditi, šta treba praviti da se uspije u životu. Neka se desi stvari koje čovjek ne može predvidjeti, onda treba znati se nositi sa njima i mislim da to bude strašna stvar, jedan lijepi pokazatelj, jedna poduka svima nama. Ivan Gudelj imao je čudesan život u nogometu i van njega. Uspio se izdići iznad teške bolesti i preokrenuti rezultat u naizgled izgubljenoj životnoj utakmici. Bilo je jako emotivno i za mene, ja sam rekao da je to nekako za mene jedan pozitivni adrenalin kao kad igraš neku utakmicu veliku. Ali ne bi to neka usporedba bila. Usporedba bi bila zapravo ono što mi se događalo kroz život, znači u vrhuncu nogometne karijere. Prestanete raditi nešto što najviše volite, dogodi vam se nešto najgore što se bilo kome može dogoditi, to je bolest. Ta druga životna utakmica moja, kada je doslikovito može biti sa nogometom, da je to bio najteži protivnik, jer puno sam ja utakmica odigrao velikih, gdje je bilo pobjeda i poraza, i sreće i tuge. Međutim, ova utakmica je bila duga, s jednim teškim protivnikom u kojem sam uspio na kraju pobijediti, pa onda ja kažem onu rečenicu da uistinu nema one teške situacije. Ma kakva bila, pa čak i bolest da je čovjek ne može pobijediti ako nađe snagu, vjere, duha, pozitivnost. 2010. godine novinar Blaž Duplančić napisao je knjigu koja je zaživjela ideju upravo o ovom filmu. Sudjelovala je i udruga Hepatos koja je započela priču o filmu koji je privukao veliki interes javnosti. Ovaj film može biti poruka za sve i mladim ljudima, ne samo sportašima, mladim ljudima koji misli da i nitko ništa ne može, onda se nažalost dogodi. Ne trebamo o tome razmišljati. Isto tako poruka ljudima koji su bolesni, ljudima koji su u depresiji, to sam već rekao. Znači, mislim da se u ovakvoj priči svatko od nas može naći. S Gudeljem se poistovjetio i bivši igrač Crvene zvezde, Drizdić, koji je u isto vrijeme dobio hepatitisa. Godine iz moje generacije potiče, družimo se od malih nogu, bio je jedan od neviđenih igrača, možda najveći igrača po meni u istoriji Hajduka, iz perioda kad sam ja igrao normalno, s tim što ga je zadesila velika tragedija životna, te 1986. godine, dobio žuticu hepatitis B, u istoj nedelji sam ja dobio ali hepatitis A. Međutim, ja sam se oporavio, nastavio da igram, igru u Zvezdi, igru u Španiji, igru u Engleskoj, Škotskoj. Nažalost, Ivan je prestao da igra i ljudi od malih nogu treba da shvate šta je borba za život, borba za egzistenciju i na kraju krajeva postati i ostati kvalitetan čovjek. Sportski komentator Milojko Pantić imao je samo riječi hvale za Gudelja. Ostao je velikan i dok je bio igrač i posle igračke karijere, ja stalno ponavljam, Ivan Gudelj je bio Gulit pre Gulita. Sećate se onog trija Rijkaard, Van Basten, Gulit. Gulit je se proslavio da je Ivan Gudelj ostao zdrav
igrao bi u Realu i verovatno bi bio pre Gulita svetsko ime. Gudeljeva priča može svima poslužiti kao primjer. Nažalost, u ograničenom vremenu od svega 53 minute, koliko film traje, brojne zanimljivosti iz Ivanovog života nisu uvrštene. Ostaje za vidjeti do koga će sve doprijeti ovaj hvale vrijedan film Tomislava Žaje o Ivanu Gudelju. Prije točno 30 godina Jugoplastika osvojila slavnu titulu. Na svečanosti je promovirana knjiga Prvoplastika. Svi prisutni prisjetili su se veličanstvenih trenutaka slavnih vremena Splitskog kluba. Kad s ove distance razmišljam, kao da nisam trenirao Barcelonu, Real Madrid, Panathinaikos. Sva moja neki životni opus je vezan za ovaj grad i ja to sa ponosom svugdje govorim. U Splitu sam proveo 4 najljepše godine u mom životu. I ne samo zbog tih sjajnih rezultata, te ekipe, tih momaka u kojih je cijel svijet bio zaljubljen i koji su na kraju krajeva od vas novinara, znači nema laži, to je vrlo kredibilno, izabrani za najbolji tim koji je ikad igrao. On kaže da je otišao od 91. On nikad nije otišao odavde, on je uvijek ovdje. Njegov tim i ono što je on ostavio je ostalo stalno. I nadam se da će i nove generacije i sadašnji trener kao i uprave KK Splita nastaviti. Jugoplastiku su u vrijeme najvećih pobjeda predvodili Toni Kugoć i Dino Rađa. Dino Rađa emotivno je doživio prisjećanje na najveći sportski uspjeh grada Splita. Emocije su to ili imaš ili nemaš. Ja sam takav i niti želim to sakriti jer mislim da je to jedan dio moje osobnosti. Tada, recimo, nakon te utakmice, sam prvi put počeo misliti kako bi to možda mogao biti moj životni poziv. Sve do tada je bilo ono igranje, gušt, to društvo, ali kad smo osvojili kup prvaka, onda sam promislio da bi se mogao s tim baviti. Neki trenuci Dinu Rađi ostali su urezani u sjećanje. Sve je bilo jako, jako dirljivo, ali meni je taj moment, recimo, koji sam pričao ovdje, di ta jedna stara žena se nalazi među morem ljudi i di nam ljubi ruke, bukvalno, i govori hvala vam dico, to je nešto što jednostavno ne mogu jednostavno izbrisati ono sjećanje. Gradonačelnik Krstulović Opara osvrnuo se i na uklanjanje murala posvećenog Jugoplastici tik pred 30. godišnicu. Cijela Hrvatska digla se na noge, a posebno je bila burna reakcija Dina Rađe, kojeg je potraslo brisanje povijesti. Taj incident oko brisanja murala je skrenuo pozornost na KK Split, odnosno na KK Jugoplastiku. Malo mi je žao što se priča o tome, ne priča se o ovim vrhunskim ljudima, ne priča se o Šerboži, o Dinu, o Toniju, o Nagliću, o Saviću, o Sretenoviću, svim tim vrhunskim ljudima koji su nas pred 30 godina oduševljavali. Takav veliki uspjeh na iznenađenje svih, od outsidera do prvaka, teško je da će se ponoviti. O Jugoplastici mogu uvijek da govorim ili imam na to pravo, ali nemam pravo da govorim o hrvatskoj reprezentaciji. Jedino što mogu da kažem svih ovih godina, bez obzira ko je bio selektor, ja sam poznat po korektnosti prema mojim kolegama trenerima, ja znam kakav je to težak posao. Malo je nedostajalo morala svim tim momcima i svim izdanjima, svim generacijama. Od kad sam ja na upravi grada, da smo izdvojili za 4 godine 24 milijuna. Ove godine KK Split je vratio 6 milijuna kuna dugova prethodnih uprava. Uložili smo, kao što znate, 500.000 kuna za popravak infrastrukture unutar doma, 1.300.000 kuna za izmjenu parketa. Napravili smo i otvoreno dječje igralište u visini od 400.000 kuna, uređenje okoliša. Ovog trenutka je 400 djece krenulo u školu košarke. Napravili smo i završnicu kupa ovdje nakon 16 godina. Dakle, ogromni novac i napor i upravljanje, a moram kazati da svi članovi upravnog vijeća koje sam imenovao rade mukte, rade gratis, rade iz ljubavi prema tome klubu. Niko ne zna za njih, oni u tišini rade sve ovo o čemu sam vam sada govorio, ovim vrhunskim brojkama. Knjigu Prvoplastika s potankostima i povješću možete pronaći u prostorijama Košarkaškog kluba Split. Nas očekuje sada
kup utakmica u kojoj nema, favorita, u kojoj nema pravila, tu jednostavno se ide na pobjedu, tako da je neizvjesno, otvoreno, momčad Gorice koja je sada zadnju utakmicu protiv Rijeke jako dobro odigrala u gostima i pobjedila zasluženo. Tako da nešto više, ne trebamo nešto govoriti. Mi smo sada, ajmo reći, poslije ove utakmice u subotu imali kratki predah, ali s druge strane opet danas sa treningom želimo vidjeti kakve opcije imamo. Ali s obzirom da imamo dvije utakmice, opet nakon srijede, subota, odlučili smo se da vodimo sve igrače koji su zdravi, što bi značilo sad u momentu imamo dva igrača koji ne idu na put, to je Bašić i Buloš, svi ostali su u sastavu, svi su ostali u kadru za ove dvije utakmice koje imamo protiv Gorice. Gorica je do sad pokazala u ovim utakmicama i protiv Osijeka svoju kvalitetu i dobru igru, tako da očekuje nas jedan težak protivnik. Ja, ali reka sam, ove sezone u Hrvatskoj lizi, s obzirom da kako ciljevi za Europu, tako i ciljevi za neispadanje, liga je jako, jako kvalitetna i dobra ove sezone, tako da pogotovo sad kad gledamo protivnik Vala Goricu, momčad puna iskustva, kvalitete, imaju jedan kontinuitet rada sa trenerom Jakirovićem, tako da jednostavno neugodan protivnik. Ja. Tradicija na Sunčanom otoku se nastavlja, pa i ove godine organizirano otvoreno prvenstvo Hvara u džudu za djecu. Istini za volju, pridružili su im se i veterani, ali su tatami namočili znojem nakon nastupa najmlađih. Prije dvije godine vidjeli smo prvo izdanje natjecanja u gradu Hvaru. Prošlu godinu djeca su nastupala u Jelsi, a po rasporedu evo ih opet podno Hvarske Španjole. Osim lokalnih klubova Jelse i Hvara, prijavile su se i splitski student Marijan i Split, Jadrani iz Kaštela, Konavle Cavtat, Tempo iz Postrane, te Makarska 1968. Pokretač džuda na Hvaru je Renato Ščulac, koji je najprije osnovao sekciju pri Akademskog džudo klubu Student, da bi ubrzo potom osamostalio svoje klubove. Zaposlio je trenera, nabavio kombi, a u ovom trenutku okuplja 100 djece iz Hvara i cijele općine Jelsa. Već su to sada iskusni mladi džudaši. Natjecalo se, bacalo po tatamiju, bilo je vedro, veselo, sa puno pljeska. Navijali su roditelji s tribina. Tko su bili najuspješniji, rekao nam je sam organizator. Drago nam je da se na ovome jubilarnome trećemu prvenstvu otoka Hvara otvoreno skupilo ovoliko djece. Nismo očekivali, iskreno vam kažem, ovoliki odaziv. Računali smo da ćemo do 2 sata biti gotovi, a evo već su 3 sata i taman smo završili, tako da ćemo biti na knap vezano za veterane. Najuspješniji klub je bio Džudo klub Student, najuspješniji pojedinac je Marko Breškić iz Hvara, član Džudo kluba Hvar i Džudo kluba Student, i Paula Pavičić-Donkić iz Jelse, također natjecateljica Džudo kluba Student. Ni hvarski džudo predsjednik nije krio zadovoljstvo. No, i dogodine ćemo isto to natjecanje održati i nadamo se da će ono biti i međunarodnog karaktera, da će nam doći gosti iz Italije i drugih zemalja. Ove godine smo imali klubove sa kopna, iz Postrane, Sinja, Makarska, Niša. Očekivali smo još iz Dubrovnika, ali doći nam dogodine. Vrlo smo zadovoljni. Novost ove godine je nastup veterana, 21 džudaš i studenta, te s otoka Hvara, začinili su treće izdanje ovog turnira. Nema puno priče. Vidimo se sljedeće godine za organizatora Palac Gore, svake godine natjecanje sve popularnije. Bilo je to sve u emisiji Dišpet u programu Mreže TV Split. Dragi gledatelji, mi smo s vama opet za 7 dana. Srdačan pozdrav!